Još jednom hvala lijepa svima na današnjem dolasku. Današnja tiskovna konferencija jest i priopćenje bloka umirovljenici zajedno o tome koje kandidata, odnosno kandidatinju ćemo podržati na predstojećim predsjedničkim izborima. Kako smo analizirali sve ove kandidate, ima ih u ovom trenutku blizu 10, a pretpostavljamo da će biti i više. Ipak, realno sagledavajući sve činjenice, mislim da ćete i vi, Sedma sila, se složiti sa nama da u ovom trenutku u Hrvatskoj postoje samo dvije ozbiljne opcije, odnosno dva kandidata koji imaju realne izglede da bi ušli u utrku i da bi bili u nekim ravnopravnom odnosu. Dakle, to je Hrvatska demokratska zajednica sa svojim kandidatom, gospodinom Primorcem, i naravno, sa druge strane, aktualni predsjednik Republike, gospodin Zoran Milanović, kojega podržava glavna oporbena stranka SDP, naravno uz još cijeli niz drugih strana. Ne želimo ovime naravno uvrijediti ni jednog drugog kandidata, posebno kandidate stranaka, parlamentarnih stranaka koji su išli, jer razumijemo da je njima to isto tako prilika i da kroz nastupe u javnim medijima tijekom ove kampanje donekle i poprave rejting svojih opcija, i mislimo da je to njima bio primarni motiv, a ne neka realna očekivanja da bi oni mogli pobijediti u ovoj, po svemu, rekli bismo, i neravnopravnoj utrci, jer infrastrukturno i financijski se u ovom trenutku ne može nitko u Hrvatskoj mjeriti sa SDP-om ili sa HDZ-om. Dakle, to je činjenično stanje. Ovi drugi kandidati koji dolaze, a većini hrvatske javnosti su nepoznati, dakle, no ne, mislim da je to isključivo radi traženja 5 minuta medijske slave, mislim da oni nemaju apsolutno nikakvu šansu za nikakav ozbiljan rezultat. Tako da na njih nismo praktično ni analizirali. Naravno, u nekom kontekstu je i naša umirovljenička opcija razmišljala da bi izašla sa svojim kandidatom, no i sam sam malo prije ustvrdio kako mi nismo organizacijski, infrastrukturno, ani financijski toliko moćni da bi ušli u takve jedne izbore u kojem se bira jedna osoba. Dakle, to nisu parlamentarni izbori u kojim biramo 150 zastupnika i onda bi imali šanse, ovako mislim da nemamo, i samo bi oduzimali dragocjeni prostor ozbiljnim kandidatima, a mišljenja smo da bi trebalo dati što je moguće više prostora baš tim ozbiljnim kandidatima kako bi populacija čula što to oni mogu ponuditi hrvatskoj javnosti, odnosno građanima. Naravno da predsjednik Republike nema izvršne ovlasti. Dakle, i nismo se mi prilikom naše odluke vodili time kakve ovlasti ima u izvršnoj vlasti. Što se tiče umirovljenika i našeg najvećeg problema, a to je rastuće siromaštvo i male mirovine, predsjednik apsolutno tu ne može pomoći ništa. No, međutim, ono što je tu presudno, to su stranke koje podržavaju predsjednika i koje pretendiraju da bi sutra preuzeli izvršnu vlast, e onda uz tu suradnju itekako se dobro može riješiti ono što umirovljenike najviše muči. Dakle, imamo s jedne strane predstavnika HDZ-a, gospodina Primorca, koji je prije neki dan bio u gostima kod HSU-a, i sa onim što je on izjavio, blago rečeno, smo zgroženi. Jer on sam kaže da njegova majka sa 84 godine ne bi preživjela da ne pomaže on ili njegov brat. A od njega nismo čuli apsolutno ni jednu jedinu riječ kritike politici Hrvatske demokratske zajednice i kandidata i koalicije koji su unutra. Dakle, samim tim se diskvalificirao. Dakle, ne možeš biti i tražiti podršku od umirovljenika, izuzev od onih koji su se prodali HDZ-u i vladi za jedan saborski mandat, kao što to napravio KSU, izdavši sve umirovljenike, i na taj način se dogodilo ono što se često puta i kroz povijest događalo, a to je da general preko noći ostane bez vojske. E tako nešto neće podržati niko normalno. S druge strane, imamo kandidata i aktualnog predsjednika Turana Milanovića, kod kojega smo bili i obavili smo jedan vrlo sadržajan i kvalitetan razgovor, višestruko dulje vremena no što je to inače predviđeno za razgovor sa predsjednikom Republike. I moram priznati da me je ugodno iznenadio. Prvo, poznavanjem problematike, a drugo, i željama da neke stvari mijenja i da neke stvari pomogne riješiti. Dakle, prva stvar koju je odmah obećao i koju je uzeo za ozbiljno za razmatranje, to je stavljanje u njegov ured povećanje tima i na savjetnika za umirovljenike. Dakle, nije se toga prvi dosjetio HSU niti gospodin Primorac, to je gospodin Milanović, no mi to nismo spominjali, čekali smo ovaj trenutak da saopćimo našu odluku o podržavanju kandidature. Dakle, Blok umirovljenici zajedno na predstojećim izborima za predsjednika Republike podržati će aktualnog predsjednika i uvjereni smo i budućeg predsjednika, gospodina Zorana Milanovića. Dakle, zašto još? Dakle, izuzev toga što gospodin Milanović iskazuje veliko razumijevanje i daje podršku za one prijedloge programa Bloka umirovljenici zajedno za rješenje rastućeg siromaštva umirovljenika, on je i kandidat političkih opcija koje imaju slično razmišljanje,
a u nekim dijelovima je veoma slične prijedloge za razrješenje glavnog problema koji tišti umirovljenika. Kažem, u prvu redu je to Socijaldemokratska partija koja razmišlja sve bliže ovom našem prijedlogu. Naravno, mi ćemo im pomoći da se to još kvalitetnije artikulira i da to bude do kraja tako.